predsjednik vlade sjedi na Europskom vijeću. Ministri, članovi vlade sjede na ministarskom vijeću, odnosno na vijeću Europske unije. Kada su govorili o produljenju rokova, imao sam povjerenje da su se valjda konzultirali sa svojim kolegicama i kolegama iz Europske komisije i da su znali o čemu pričaju. Namjerno sam rekao ako je ova informacija točna, jer se duboko nadam da nije. Bez obzira na nesposobnost naše vlade, gubitak tih sredstava neće ići na trošak niti Plenkovića, niti Horvata. Ići će na trošak svih nas. Gubitak tih sredstava platit ćemo svi koji smo u ovom trenutku u ovoj dvorani. Jer ono što se neće obnoviti sredstvima Europske unije, morat će se obnoviti sredstvima hrvatskih građana, hrvatskih poreznih obveznika. Banski dvori, škole, bolnice, to su zgrade, to su institucije, to su servisi koji su se trebali financirati iz tih sredstava. Bolnice moramo obnoviti, škole moramo ponovno izgraditi. Ako se neće platiti iz sredstva Europske unije, morat će se platiti iz državnog proračuna Republike Hrvatske. Zato sam bio uvjeren da kada gospodin Plenković tako suvereno priča o tome da će se rok produljiti, onda to znači da je barem sa svojim prijateljem gospodinom Michelom razgovarao o tome i dobio informaciju da je tome tako. A ovo kad me pitate, da li smo se mi raspitali? Pa jesmo. Uzeli smo dokumentaciju, pročitali i vidjeli da tamo pravnog temelja za produljenje roka nema. Ali ako predsjednik vlade tako suvereno tvrdi da je to moguće, pretpostavio sam da je valjda s nekime razgovarao o tome, pa onda barem pokušao dogovoriti. Očito je da to nije tako. I očito je, po ovome što je danas objavljeno, da se radilo još o jednoj hrpi kuli od karata, nepostojećim obećanjima, koje će u ovom slučaju platiti svi građani ove zemlje kroz svoj porez. Svaki put kad nešto kupe u dućanu, jedan dio poreza na dodanu vrijednost iz kruha, iz goriva i tako dalje, otići će za ono što se moglo platiti novcem koji nam je stavljen na raspolaganje iz Fonda solidarnosti Europske unije. E to je sramota. To je više od sramote. To je direktan udar na proračun, a onda i na standard. Uvodno sam govorio o načinima kako da se borimo protiv siromaštva, prije svega energetskog siromaštva. Ta borba zahtijeva određena sredstva iz proračuna. Ta sredstva će očito morati sad biti preusmjerena negdje drugdje. Ja doista ne znam, nakon ovog debakla, ako se to dogodi, ako to tog produljenja doista ne dođe, kako ćemo mi kao društvo uspjeti financirati neke stvari koje su nam nužne.